Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Na početku izdvajamo važnije teme. U Županijskoj komori Split održan besplatni seminar u vezi izmjena u poreznom sustavu u ovoj godini. U gradu Solinu održana konferencija za medije o zatvaranju i rekonstrukciji ulice Stjepana Radića. Kaštelanskom dječjem vrtiću Maslina uručena donacija u vrijednosti od 20.000 kuna. U organizaciji Regionalnog centra čistog okoliša u atriju osnovne škole Stobreć održana ekološko-lutkarska predstava Keko Eko. Kako bi pružili pomoć u prevladavanju poteškoća i nedoumica u vezi s izmjenama u poreznom sustavu u 2017. godini, Županijska komora Split u suradnji s Hrvatskom komorom poreznih savjetnika danas je organizirala besplatni seminar kojim su se odazvali brojni poduzetnici. Najavljivana porezna reforma ministra financija Zdravka Marića službeno nastupila s prvim danom siječnja nove godine. Osim što bi porezna reforma riječima njenih kreatora trebala donijeti porezno rasterećenje, dizanje konkurentnosti hrvatskog gospodarstva i pridonijeti socijalno pravednijem poreznom sustavu, njezin je cilj jednostavnija procedura naplate poreza. Sve o važnijim izmjenama zainteresiranim poduzetnicima, knjigovođama i računovođama u Splitsko-dalmatinskoj županiji prenijeli su ovlašteni porezni savjetnici, članovi Hrvatske komore poreznih savjetnika. S obzirom da smo ove godine, na početku godine, suočeni s velikom poreznom promjenom, danas organizirali smo i današnji seminar kako bi evo konkretno educirali naše članice da iz prve ruke od ovlaštenih poreznih savjetnika dobiju prave informacije. Isto tako nam je želja da se članice i poslovna zajednica više oslone na uslugu poreznih savjetnika kako bi izbjegli nekakve probleme u svom poslovanju. Ovo su sve ljudi koji se inače bave ovim poslom, znači računovođe. S obzirom da su porezni propisi dosta zamršeni, dosta kompleksni, laici teško to prate bez stručne pomoći i to je normalno. Tako da evo preporučam da se obrate za savjet da ne bi griješili. Ukupno 16 zakona iz paketa porezne reforme stupile na snagu, a najvažniji od njih tiču se oporezivanja dohodaka zaposlenih građana. Povećao se tako neoporezivi dio dohotka, snizile porezne stope na 24,36%. Porezne izmjene više će osjetiti oni s višim plaćama. Promjene u porezu na dobit najviše su pak išle na ruku malim poduzetnicima, poljoprivrednicima i obrtnicima, kojima je snižena čak 12%, dok je ostalima snižena 18%. Najveće su promjene u porezu na dohodak koji je također izjednačio oporezivanje, odnosno porezno opterećenje općenito i sva javna davanja na sve kategorije dohodaka. Manje su izmjene u PDV-u, on je najviše harmoniziran sa PDV-om Europske unije, međutim svi porezi su u nekim promjenama, šta više šta manje su se dotakle te promjene svih poreza. Kažem, najviše porez na dohodak i porez na dobit koji je olakšao malim poduzetnicima poslovanje. Seminar pod nazivom Porezna reforma jedan je od niza seminara održanih u Županijskoj komori Split koji se organiziraju u suradnji s Hrvatskom komorom poreznih savjetnika. Seminari imaju za cilj olakšati poslovanje tvrtkama i omogućiti lakše razumijevanje poreznih propisa. Seminari korisne edukacije besplatni su za članice Hrvatske gospodarske komore. Zbog gradnje plinovoda i kompletne rekonstrukcije prometnice, od jučer je djelomično zatvorena ulica Stjepana Radića u Solinu, od Bilankuše do Širine. Predviđeni rok završetka radova je sredina travnja ove godine. Tim povodom danas je u gradu Solinu održana konferencija za medije. 6. veljače trebali su i službeno započeti radovi rekonstrukcije ulice Stjepana Radića, odnosno županijske ceste Solin-Klis, dionice ceste koja prolazi kroz sami centar grada Solina. U pitanju je vrlo složen projektni zadatak koji uključuje projekt rekonstrukcije kolničke konstrukcije županijske ceste, projekt sustava oborinske odvodnje ceste i grada Solina, projekt plinovoda distribucijskog sustava Splitsko-dalmatinske županije i projekt arheoloških istraživanja Salon. Rekonstrukcija ulice Stjepana Radića, isto tako želim to istaknuti, ima iznimna značaj za grad Solin. Zbog čega ima?
Pored ove ugradnje plina o kojima sam govorio i koja je primarna zadaća bila, isto tako će biti ugrađena i oborinska odvodnja, cijevi za oborinsku odvodnju, kojom ćemo u potpunosti što se tiče grada Solina riješiti plavljenje ovog dijela na širini doli, kao i područja oko parka u samom centru, odnosno na ulazu u Solin. Isto tako, rekonstrukcija obuhvaća temeljitu obnovu oba kolnička traka i eventualno postavljanje nogostupa. Naravno da, s obzirom na trasu koja ulica prolazi, zahtijeva iznimno važne i zahtjevne arheološke iskopavanja, odnosno istraživanja na tom području. Sa spomenutim datumom trebala je započeti nova privremena regulacija prometa u Solinu, no radovi nisu započeli, a tim je povodom u Solinskoj gradskoj vijećnici održana i konferencija za medije. Ono što ću kao gradonačelnik insistirati, iako za navedene radove, kao što sam rekao, nemam nekih direktnih ingerencija i ovlasti, je to da se poveća produktivnost radova. I to da se tijekom radnih dana, uključujući i subote, ti radovi pomaknu što je maksimalno duže, ne da se radi, kao što je do sada možda bio slučaj u pojedinim situacijama, do 2 ili 3 sata, nego da se radi do 5 ili 6 sati, odnosno do samog mraka. A sve kako bi se, ukoliko ne bude nekih nepredviđenih situacija, posebno vezano za arheologiju i vremenskih neprilika, ispoštovali rokove rekonstrukcije ulica Stjepana Radića, a to je sredina travnja, odnosno eventualno početak svibnja mjeseca. U kilometar ove ceste bit će u konačnici uloženo oko 7 milijuna kuna triju investitora. Na pripremi i realizaciji ovog projekta surađuju i koordiniraju Županijska uprava za ceste Splitsko-dalmatinske županije, grad Solin i EVN Croatia. A Županijska uprava za ceste sudjeluje u ovom projektu sa 3 milijuna kuna, rekao je Škorić, dok grad Solin, u čijoj nadležnosti nije ova cesta, participira u ovom projektu sa 250 tisuća kuna. Zlatko Budrovčan, predstavnik EVN-a, osvrnuo se kratko na velik projekt opskrbe plinom Splitsko-dalmatinske županije i južnog dijela Hrvatske. U Splitsko-dalmatinskoj županiji izgradili smo do sada 30 km i to vam mogu reći da je samo jedan početak. Svugdje gdje smo radili, nailazili smo na probleme. Kad smo znali da ćemo doći u Solin, znali smo da će biti jako veliki problem s arheologijom, ali ono što nismo znali i što smo izuzetno iznenađeni je vodstvo koje je pokazao grad Solin i suradnja koju je spreman pokazati županijske ceste. Pres konferenciji nije nazočio nitko iz Komisije za arheološka istraživanja Salone. Solinjani se nadaju da će se predviđeni rok 1. svibnja ispoštovati, a realizacijom ovog projekta trebao bi se riješiti dugogodišnji komunalni problem grada Solina. Poplave u području širine za vrijeme kiša, a trebalo bi se ovim projektom obaviti i značajna arheološka istraživanja Salone. Kaštelanskom dječjem vrtiću Maslina danas je uručena donacija u vrijednosti od 20.000 kuna. Riječ je o uređaju za guljenje krumpira kojeg su poklonili članovi Kaštelanskog ogranka Hrvatske stranke prava. Kuhinja dječjeg vrtića Maslina svakog dana pripremi 400 obroka. Osim što obroci idu djeci, iz vrtića hranu dobivaju i kaštelanski beskućnici. Kuharica više neće morati ručno guliti krumpire po nekoliko sati, sad će to umjesto njih obavljati uređaj. Dobro će nam doći, možemo tako slobodno reći, jer imamo stari stroj koji već dosta dugo služi u našoj kuhinji i bilo je i vrijeme da ga zamijenimo, međutim, kako uvijek, financija nedostaje. I evo, ova gesta nas je stvarno obradovala, jer to je jedan novi i veći stroj koji će izuzetno pomoći u radu kuhinje, znači centralne kuhinje u dječjim vrtićima. Između dječjeg vrtića Maslina i Kaštelanskog ogranka Hrvatske stranke prava prethodno je potpisan ugovor o darovanju. Mi smo taj stroj dobili od jedne velike kompanije. Stroj je vrijednosti 20.000 kuna i upravo u razgovoru s mojim kolegama iz podružnice smo došli do zaključka, se sjetimo i ovi naši vrtića, što stvarno ljudi rade neumorno i kuvaju za naše beskućnike grada Kaštela, kuvaju za tu našu dicu, ali niko ne pita kako je njima, da li oni imaju šta, da li malo je danas situacija takva teška, sud u državi, tako i u našem gradu, tako i u vrtićima, svi ovi Hrvatske naše, i došli smo do zaključka da taj stroj njima treba i da je potreban. I u razgovoru sa ravnateljstvom smo došli i do priče da je njihov taj isti stroj koji su oni davno već imali, da nije više ispravan i tako. I jednostavno smo htjeli da sa ovom donacijom pomognemo
gospodi koja rade u toj kužini za našu dicu, za naše beskućnike i nastavit ćemo dalje sa suradnjom. Najvjerovatnije kroz 2-3 tjedna ćemo još doći nekim prijedlogom ovdje, a ujedno i sa jednom našom udrugom iz Kaštel Gomilice koja se isto brine o beskućnicima. I njima ćemo ponuditi neke stvari koje baš ta velika kompanija ima, jel da, mislim, mogli smo mi to i prodati i koristiti te novce u svoje svrhe, međutim nismo. Buduće će kuharice u dječjem vrtiću Maslina imati više vremena za pripremu ukusnih obroka. Jednostavno lakša će njihov posao, svakodnevni, znači to su velike količine, kad spremate za 400 obroka, znate koliko treba oguliti krompira, skoro uvijek svaki dan nešto koristite, znači da je velika pomoć u kuhinji. Podsjetimo, centralna kuhinja u dječjem vrtiću Maslina kuha za sve dječje vrtiće na području Kaštela plus pučka kuhinja i prihvatilište za beskućnike. U organizaciji Hrvatske udruge Benedikt i koordinacije udruga borbenih postrojbi iz Domovinskog rata Splitsko-dalmatinske županije održat će se predstavljanje knjige Heroji Hrvatskog domovinskog rata svjedočanstva autora profesora Josipa Jurčevića. Predstavljanje će se održati sutra s početkom u 19 sati u dvorani nadbiskupskog sjemeništa u Splitu. Knjiga Heroji Hrvatskog domovinskog rata svjedočanstva u kojoj su objavljene sudbine 19 heroja Hrvatskog domovinskog rata najizravnije se protivi hrvatskom bijegu od istine. Iz svjedočanstava se mogu jasno prepoznavati kako samo herojsko doba hrvatske povijesti 1990-ih, tako i pojedinačna herojstva ne samo ljudi spomenutih u ovoj knjizi, nego i herojstva više tisuća ratnih junaka čije iskustva i sudbine svakako u buduće vrijedi i nadalje istraživati i javno promovirati. Možemo kazati da je ovo prvi dio ili prva knjiga, jer zasigurno ima još puno, puno heroja. Međutim, evo kažem, želilo se malo potaknuti i ostale udruge i institucije da isto tako naprave svoj dio, da se oduže svojim herojima i onim koji su živi i onih koji više nema s nama, da ispričaju priču o tim ljudima i da napokon, evo, na jedan dostojanstven način se odužimo prema tim ljudima. Herojstvo su gotovo svim zemljama svijeta već odavno institucionalizirala državna i nevladina tijela, te ono u svijetu predstavlja posebnu umjetničku vrstu u književnosti i glazbi. U dugoj svjetskoj i hrvatskoj tradiciji fenomena herojstva iznimku predstavlja Hrvatski domovinski rat, jedini rat nakon kojeg se nije dogodila institucionalizacija herojstva. Cilj samog autora, profesora doktora Josipa Jurčevića, bio je da se potakne inicijativa da se i u Hrvatskoj napokon proglase heroji. Nažalost, oni koji vode resore, znači i resor obrane i resor hrvatskih branitelja, oni moraju malo više dati potencijala da to riješimo, taj jedan nama uvijek problem koji nas hrvatske branitelje jednostavno smeta, jer nije pošteno, nije časno, nije dostojanstveno da mi danas nemamo službeno od državnih institucija proglašenog nijednog heroja. Dragovoljačka hrabrost, odlučnost, kreativnost i samoinicijativnost te herojski pohvati dragovoljaca nadomještali su nedostatak oružja i opreme te vojničku neorganiziranost i neuvježbanost. Stoga su kvaliteta i duh dragovoljstva te opće nacionalno zajedništvo u ljeto i jesen 1991. u Hrvatskoj uspjeli ostvariti nemoguću misiju i pobijediti golemu srbijansku oružanu premoć. Upravo to herojstvo je bilo presudno i upravo to je bilo značajno u onome prvome dijelu i to je ono što je dobilo domovinski rat, to jest onaj prvi dio kad smo obranili Hrvatsku. Kasnije moram to kazati, je bilo ipak malo lakše. Ali taj prvi dio, kažem, evo, od obrane južnog bojišta, od obrane Vukovara, Dubrovnika i na svim na kraju bojištima Lika, Drniška bojišnica, Slavonija, znači na svim bojištima je to herojstvo bilo presudno. Uz autora profesora Jurčevića o knjizi će govoriti Ivica Bubić, predsjednik udruge veterana domovinskog rata 158. brigade i 6. domobranske pukovnije, Ivan Lela, dopredsjednik HVIDRA Split i Josip Jović, kolumnist i publicist. U ime organizatora prigodnim riječima obratit će se i kroz program voditi Vide Popović, predsjednik Hrvatske udruge Benedikt. Predstavljanje će se održati sutra s početkom u 19 sati u dvorani nadbiskupskog sjemeništa u Splitu.
U organizaciji Regionalnog centra čistog okoliša jučer je u atriju osnovne škole Stobreć održana ekološko-lutkarska predstava Keko Eko s ciljem podizanja ekološke svijesti kod djece. Predstava je nagrada osnovnoj školi zbog predanog rada po pitanju očuvanja okoliša koji su pokazali na nagradnom natječaju za najbolje likovne radove plakate na temu Otpad ili smeće, od tebe sve kreće, koji je pokrenuo Regionalni centar čistog okoliša. Ekološko-lutkarska predstava Keko Eko nagrada je osnovnoj školi Stobreć i Stobrećkim dječjim vrtićima Antonije Veseli Kutak, koji su pokazali veliki angažman po pitanju očuvanja okoliša na nagradnom natječaju koji je organizirao Regionalni centar čistog okoliša. Cilj predstave je poticati predškolsku i školsku djecu zajedno s njihovim odgajateljima, učiteljima i nastavnicima na razmišljanje o okolišu, o otpadu kojeg svakodnevno proizvodimo, kao i o važnosti izbjegavanja stvaranja otpada. To je prva predstava u nizu, a odlučili smo se zbog toga što smo u rujnu 2016. pokrenuli nagradni natječaj pod nazivom Otpad ili smeće, od tebe sve kreće, za odabir najboljih likovnih radova, odnosno plakata. Djeca Stobreća su se javila sva, oba vrtića i ova osnovna škola, i jednostavno smo se odlučili odužiti i njima pokloniti ovu ekološku predstavu. Ta priča našoj školi općenito nije strana, jer smo mi prošle godine u 5. mjesecu podigli pred školom zelenu zastavu, što znači da tu temu razvijamo kroz različite aktivnosti u samoj školi, kroz izvannastavne aktivnosti, a posebno ovako kad se možemo javiti na neke nagradne natječaje, pa kroz to malo nešto i dobiti. Nastavimo pojačati suradnju sa lokalnom zajednicom i surađivati sa osnovnom školom u koju će ići naša djeca, a inače provodimo projekte vezano za ekologiju. Ove godine u suradnji sa Regionalnim centrom zdravog čistog okoliša Splitsko-dalmatinske županije provodimo projekt Od tebe sve kreće, pobrini se za smeće. I ova lutkarska predstava u organizaciji produkcije ZE i osnovne škole će nam dobro doći kao jedan poticaj u daljem radu. Predstava Keko Eko je glazbeno-scensko djelo zabavnog karaktera sa govorenim dijalozima, glazbenim i plesnim točkama koja kroz glavne likove smetlara Keka i njegove prijatelje djeci prenosi važnu poruku pravilnog postupanja s otpadom. Lutke same po sebi su onako vrlo zanimljive, nisu neki komplicirani dijalozi, dosta je pjesme kroz to i zapravo jedna životna priča odnosa djece i između sebe, međuljudski se odnosi u pitanju i prijateljstvo i ljubav je na kušnji i nekakva manifestacija tih nekih nesklada u odnosima kroz to, neadekvatno odnošenje prema otpadu, prema okolišu. Predškolci Stobrećkih dječjih vrtića cijelo vrijeme su pljeskali, pjevali i ponavljali od smetlara Keka i njegovih prijatelja riječi kako treba razvrstavati otpad i što ide u koju kantu. A ni osnovnoškolcima nije promaknula pouka predstave, pa su nam kazali kako oni čuvaju okoliš. Čuvam okoliš tako da recikliram otpad i kad vidim neko smeće da je na podu, ja ga podignem. Čuvam okoliš tako da recikliram, pomažem mami skupljati boce i ja vidim otpad, bacim ga u smeće. Pravilno postupanje s otpadom započinje u našem domu, u školi ili na poslu na mjestu njegovog nastanka. Zato je važno da se ekološka osviještenost prenosi na svoju djecu i da ih se svakodnevno uči kod kuće, u vrtiću i školi, da je izdvajanje materijala iz otpada i njegovo ponovno korištenje za opću dobrobit očuvanja zemlje. A upravo je edukacija djece o brizi o okolišu važan korak u cjelovitom sustavu zbrinjavanja otpada. Cjeloviti sustav podrazumijeva apsolutno sve, od edukacije, širenja informacija, opremanja javnih površina i kućanstava, poslovnih prostora, posudama, odvojeno sakupljanje otpada i na kraju krajeva obrada u Centru za gospodarenje otpadom. Koliko je edukacija djece po pitanju okoliša od velike važnosti pokazali su svojim znanjem i zalaganjem mališani Stobrećkih vrtića i djeca osnovne škole Stobreć, koja je ujedno 8. ekoškola na području grada Splita.
Ova ekološko-lutkarska predstava Keko Eko i nagradni natječaj za najbolje likovne radove i plakate na temu Otpad ili smeće, o tebe sve kreće, koji je pokrenuo regionalni centar za čisti okoliš na području Splitsko-dalmatinske županije, upravo su jedan od planiranih načina uključivanja i motiviranja djece da osvijeste važnost poticanja razvoja pozitivnih navika koje osiguravaju dugoročnost odgovornog ponašanja prema okolišu. Nakon Brela, Tučepa i Podgore, i Makarska je konačno dobila svoje društvo prijatelja Hajduka. Velik broj navijača splitskih bilih prošlog su tjedna prisustvovali osnivačkoj skupini društva prijatelja Hajduka u Makarskoj. U nizu aktivnosti koje makarski torcidaši provode posljednjih godina, ova inicijativa konačno na jedno mjesto postavila sve navijače i simpatizere koji su prepoznali projekt Naš Hajduk. Prije osnivačke skupine ova svečanost imala i svoju uvertiru, tribinu Naš Hajduk kojoj su se odazvali ugledni gosti. Je, drago nam je, kažem, što smo opet pozvani u Makarsku, tu je jaka utvrda Hajduka od uvijek, počašćeni smo što smo pozvani baš na dan osnivanja Društva prijatelja Hajduka Makarska, nadamo se lijepoj tribini, druženju, puno pitanja, puno informacija i ono što me uvijek razveseli je kad vidim koliko ljudi zanima Hajduk, jer to je nešto fantastično i to je snaga koja Hajduk gura naprijed i dok god je toga Hajduk će biti velik. U nastavku svečanosti održana je osnivačka skupština na kojoj je predstavljeno vodstvo Makarskog društva prijatelja Hajduka. Svi redom u bojama svog kluba predstavili su se predsjednik Josip Opačak, dopredsjednik Marko Babić i tajnik Bojan Filipović. Osim užeg vodstva, upravni su odbori izabrani Antonio Brkulj, Luciano Protorka, Joško Batošić i Krešimir Martić, koji će zajednički raditi kako bi Hajduk vratili na stare staze slave. Meni je drago da su Makarani večeras dokazali da im još uvijek stalo do Hajduka, da su pripoznali u ovom projektu ono pravo, ono što će dignit ponovo Hajduka iz pepela, da će Hajduk ponovo postati veliki klub. Makarska je napokon oformila društvo prijatelja Hajduka, što je i logičan korak, budući da je ovaj kraj oduvijek bio jaka navijačka baza majstora s mora. Krajem mjeseca siječnja folklorni mandolinski ansambl kulturno-umjetničkog društva Šolta gostovao je u Sloveniji u općini Črna na Koroškem, gdje je održao koncert pod nazivom Plesovi Šolte, Splita i okolice. Folklorni mandolinski ansambl Kuda Šolta gostovao je u Sloveniji, gdje je održao koncert u kulturnom domu u Žerjavu u općini Črnoj. Predsjednica Kuda Šolta kazala je kako su prepune dvorani izveli plesove Šolte, Splita i okolice, koji su oduševili publiku, a oduševljenje publike ispunilo i njih kao izvođače. To je inače tradicionalno gostovanje, razmjena naših kulturno-umjetničkih društava i promocija kulturno-umjetničkog amaterizma, nas kod njih, oni dođu gotovo svako ljeto kod nas, tako da to je uobičajeno i općina Črna na Koroškem i općina Šolta su se probratimile 2013. godine, no naravno ova gostovanja traju još od mnogo, mnogo ranijih godina. Uz koncert Plesovi Šolte, Splita i okolice, Kud Šolta izveo je i dalmatinske pjesme, poput Konobo moja i Ružo moja crvena. Uz Kud su na kraju pjevali domaćini Mješoviti zbor Mato i folklorna skupina Gozdar iz Črne, koji su, kako je kazala Tramontana domaćina, podigli publiku na noge. Osim toga, održali smo i koncert, jedan manji, kraći, ali u Centru za odgoj i obrazovanje djece i odraslih s posebnim potrebama, koji se nalazi u Črnoj, i to nam je bio onako poseban doživljaj, što smo i njima uveselili, eto, jedan dan. Osim što su imali priliku i ove godine promovirati tradicijsku kulturu otoka Šolte i priobalja, članovi Kuda Šolta sudjelovali su na posebnom natjecanju gradnji ledenih gradova pod nazivom Gradovi kralja Matjaža. Osim Šolte, iz Hrvatske sudjelovalo je oko 50 skupina iz Slovenije, Austrije i Italije. I tu smo osvojili jednu nagradu, što je eto čudno da jedni Šoltani, otočani sa juga znaju raditi nešto i u tim ledenim blokovima. Tako smo eto potrudili se, organizirali i napravili smo pravu gajetu. I onako ne baš malu, ona je bila dužina jedno 3 metra. Odnijeli smo sa sobom, naravno pripremili sve od konopa, lantina, jedra,
vešala, sve detalje, onako mislili smo o tome. Šolta je tako osvojila treću nagradu stručne komisije za najbolju ledenu građevinu, a gajeta koju su Šoltani napravili oduševila je djecu koja su se rado fotografirala pored nje i koja je umjesto registarske oznake imala naziv Šolta. Čak je i slovenski kralj Matijaž iz šoltanske gajete održao jedan prigodni govor. Događaj je popratilo 5 slovenskih televizijskih kuća i ostalih internetskih portala koji su istaknuli Šoltu. Mi smo se potrudili pa smo taj dan toliko prospekata podijelili. Načinili smo jedan ledeni stol na kojem su bili svi naši proizvodi onoliko koliko smo ih mogli naravno donijeti. Razne delicije, hroštule, bademi, odnosno naše mendule u šećeru, rogača, agruma, mandarina, limuna koji eto, hvala Bogu nisu, koje smo spasili od ovog našeg leda ovu godinu, ljudi su bili stvarno oduševljeni. Tisuće ljudi koji su tog dana obišli ledene gradove posjetili su upravo šoltansko gradilište, kušali proizvode i ponijeli neke od turističkih prospekata Šolte. Manifestacija gradnje ledenih gradova u Sloveniji zasigurno je bila odlična promocija tradicijske kulture i turizma na Šolti. Futsal Dinamo, malonogometni klub koji u posljednje dvije sezone bilježuje rekordne posjete na svojim domaćim utakmicama, u otvarajućem je susretu drugog dijela sezone izgubio od makarskog malonogometnog kluba Novo Vrijeme. Premijera drugog dijela prvenstva bila je u znaku derbija u Makarskoj u kojoj su snage odmjerili Novo Vrijeme Apfel i susjed na ljestvici zagrebački Dinamo. Prvih 10 minuta susreta proteklo je u ispitivanju snaga uz nekoliko šansi domaćih, no do početnog vodstva ipak su došli preko Grbeše koji razornim udarcem para mrežu vratara Baškovića. 3 minute poslije stvari na početak postavlja Bajrušović koji klizećim startom presjeca loptu i poentira za izjednačenje. Gosti po drugi put u vodstvo dolaze preko Ziberije u 17. minuti, dok s druge strane u posljednjoj minuti za 2-2 i odlazak na odmor zabija se prisutni Osretkar. Tek što se ušlo u nastavak, gosti ponovno vode preko Penave, ali ne zadugo kada novo pridošli Brazilac izjednačava na asistenciju Andrijaševića. Uslijedio je dinamični dio utakmice, a do kraja sreta vidjeli smo još jedan prekrasan pogodak Kanjuha, kojim je postavljen i konačni rezultat 7-5 za treću poziciju Makarana na prvenstvenoj ljestvici. Vrlo teška i zahtjevna utakmica, pogotovo treniramo već mjesec i nešto dana. Ozljede nas nisu zaobišle, reprezentacija i tako. Jučer smo tek svi odradili prvi trening skupa. Bilo je jako teško, 3-4 puta smo se vraćali. Na kraju smo krenuli to u svoju korist i zahvaljen. Ovo je punim tribinama, nismo očekivali da će biti ovako. Stvarno hvala svima. A dobro kažem, čestitke momcima. Pobjedilo je upravo, dobro ste rekli, to veliko srce. Vidjeli ste od prvog do zadnjeg igrača, od prve do zadnje sekunde su ginili, išli su 300 nasa, dali su više od svog maksimuma. Imali smo problema zadnjih 10 dana, Osretkar i Hozijan su bili s reprezentacijom, Kazazić, Bajrušević, dosta teške ozljede. Trenirali smo s manjim intenzitetom i kažem, danas su stvarno se stavili, ostavili su srce na parketu i ova pobjeda je nagrada. Ako meni nije bilo interesantno, barem je publici bilo interesantno. Mislim da je ipak Novo Vrijeme zasluženo pobjedilo. Neovisno o tome što smo mi na trenutke kao nešto i pokazali, ali to je premalo da se dođe u Makarsku da se pobjedi ova ekipa. U ovom sudaru dva rivala koji je završio sportskim stiskom dlanova najviše je profitirala makarska publika koja svoje ljubimce osim na domaćem vjerno prati i na gostujućim terenima. A šta reći na kraju ove pobjede? Vrhunska pobjeda, veličanstveno, puna dvorana i pa je Dinamo! Na krilima domaće pobjede Makarane već u idućem kolu očekuje drugi uzastopni derbi u Splitu gdje će Novo Vrijeme biti u prilici upisati i drugu pobjedu kojom bi splitsku momčad smijenila na drugom mjestu prvoligaškog poretka. Spomenimo kako je i prije početka utakmice predsjednik kluba Mijo Pašalić uručio prigodne poklone Ivi Vujičiću i Ivanu Šariću koji su proglašeni najboljim sportašima grada za prošlu godinu. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na važnije teme vijesti. U Županijskoj komori Split održan besplatni seminar u vezi izmjena u poreznom sustavu u ovoj godini. U gradu Solinu održana konferencija za medije o zatvaranju i rekonstrukciji ulice Stjepana Radića.
Kaštelanskom dječjem vrtiću Maslina uručena donacija u vrijednosti od 20.000 kuna. U organizaciji Regionalnog centra čistog okoliša u atriju osnovne škole Stobreć održana ekološko-lutkarska predstava Keko Eko. Bilo je to sve u vijestima. Ostanite s nama i u nastavku programa. Lijep vam pozdrav!